Španjolski istražni sudac objavio je, princezi Kristini prijeti optužba u korupcijskom skandalu koji se povezuje s njezinim suprugom Inakijem Urdangarinom. Optužuje ga se da je javna sredstva prebacio u svoju privatnu fundaciju. Inaki je inače španjolska rukometna legenda, a ženitbom za princezu 1997. godine dobio je titulu Vojvoda od Palma de Mallorca. Logično je da je i ona optužena jer je Urdangarina supruga. Vojvoda je navodno pronevjerio novac javnih ustanova i tvrtki koje su sredstva uplaćivali na račun njegove neprofitne organizacije. On je umjesto da u kampanje predviđene za promicanje obiteljskog zdravlja novac uplaćivao na račune svojih tvrtki. Pronevjerio je oko 6 milijuna eura, a i princeza je upletena. Na početku sam bila iznenađena, sada više nisam. Jer ako je jedno od njih pod sumnjom, sigurno je drugi bračni partner sve znao. Inaki se ograđuje od svih optužbi, tvrdi da nije ništa loše učinio, a kraljevskoj se obitelji javno ispričao zbog nanesene štete. Ipak, obitelj se odmah distancirala od Inakija i isključila ga iz svih kraljevskih aktivnosti.